koje nam ideje i projekte predlaže. Drago mi je što će ove godine o tome biti govora u vašim raspravama i što će se posebno predstaviti jaki hrvatski izvoznici, IT sektor, naši kreativci i inovatori. Hrvatsko gospodarstvo napreduje, raste, pokazuje snagu i potencijale. Napravili smo nekoliko velikih koraka prema našem krajnjem cilju, prema poduzetnoj, održivoj, modernoj ekonomiji i gospodarstvu koje se temelji na većoj dodanoj vrijednosti. Pred nama je još dug put do željenog stupnja razvoja, ali ostvarili smo određena poboljšanja poput stabilnog rasta od oko 3 puta godišnje od 2016. godine. Taj rast nije visok i snažan kakav bismo željeli da bude, međutim to je nemalo poboljšanje u odnosu na prethodne godine. Stvarajući brojna mjesta susreta gospodarstvenika koji traže nove prakse, koji traže smjelu viziju, koji traže velike ideje. Ja danas učinio za svoju zemlju. Svako od nas mora vidjeti što smo mi učinili da mi promijenimo ovu priču. U vezi tog institucije ulažu velike novce u Hrvatskoj. Tako da sljedeći korake se sad tek dolaze. Vjerujem da naše znanje i know-how može se prenositi na hrvatske firme i na državne institucije, da pokušamo otvoriti veća vrata prema Kanadu za investicije, a da bi se te investicije ostvarili, moramo i te neke kulturne razlike pokušavati spojiti tako da bude olakšan taj pristup. To su bile zaista vrlo zanimljiva predsjedanja u smislu da su te manje zemlje vrlo uspješno progurale neke teme. Recimo, Maltu je zanimao strahovito cryptocurrency i općenito burze koje su se tamo nakon tog predsjedanja vrlo dinamično počeli otvarati. Znači imali su jednu strategiju privlačenja određenih kompanija. Ja vjerujem da sastanci G2 upravo rade to, dakle spajaju ljude i rade poslovne mostove, kreiraju mogućnosti kako napraviti neki posao prvenstveno u Hrvatskoj, ali iz Hrvatske i međunarodno, dakle izaći preko granica. Presidency u stvari to nudi. Presidency nudi, znači to je platforma u stvari gdje se kroz tu jednu platformu kao vam je na raspolaganju, gdje vam recimo ako ste u zdravstvenom sektoru može doći 27 ili 20 i koliko ministara zdravstva na vašu konferenciju. A ako vi organizirate konferenciju kao nekakav side event, nekakav veliki skup. Dakle, čitav niz je prilika kako se presidency može iskoristiti, što se može iskoristiti. Međutim, jako je malo realno informacija.